Naš kapetan Mihael Žaper, evo, nakon utakmice koja je bila iznimno sadržajna, uzbudljiva, neizvjesna, pa evo, na kraju i dramatična, bod za Osijek u ovim okolnostima, itekako dobar rezultat. Slažem se da je, Mika, kao što si rekao, teška utakmica. Na kraju je bod dobar, ali iskreno, onako mislim da smo stvarno bili bolji. Napravio sam ja, nažalost, pogodila me ta lopta u ruku, prije tog sam pogriješio, tamo sam nešto uklizao, pogodila me ruku, primili smo taj gol, ali nekako mislim da smo cijelu utakmicu htjeli tu pobjedu, htjeli okrenit da bude taj neki pozitivan rezultat. Nažalost, nisu tri boda, nismo uspjeli okrenit rezultat, ali evo, dobar je bod na kraju. Ma naravno, kada sam rekao jako dobar rezultat, onda je to isključivo u kontekstu spoznaje da smo do boda došli u četvrtoj minuti sudačke nadoknade, ali apsolutno sve ovo što si rekao, naglasit ću i ja, ovo je najbolja partija Osijeka u drugom dijelu sezone. Slažem se, Mika, s tobom. Mislim da se sad i vide neke stvari koje smo uvježbavali sa novim trenerom. Nadam se da će i rezultat to popratiti i da ćemo se izvući iz ove situacije. Vrlo kvalitetan derbi, moramo to reći, obostrano otvorena utakmica, puno šansi i sa jedne i sa druge strane. Imali smo dojam da ste bliži toj pobjedi, bez obzira i dok se vijao rezultat, Osijek je radio pritisak, ovoliko šansi nismo imali jako, jako dugo. Slažem se što se tiče tih šansi, ali evo, mislim, treba i reći na početku utakmice, oni su također imali neke polušanse, nisu zabili, ali mislim da od tog trenutka, mislim da smo bili mi bliže pobjedi i eto, žao mi je što nismo uzeli tri boda, ali dobar je bod. Spomenuo si tu situaciju kada je utakmica mogla biti završena na način da budeš na neki način i tragičar zbog 11-terca i onda upravo ti zabijaš za izjednačenje i to ti je, vjerujem, posebno drago. Naravno da mi je drago, nadam se da će ova utakmica biti prekretnica i zato mi je drago što smo ovako u 94. minuti, što sam zabio taj pogodak, nadam se da se bar malo iskupio. Prije svega moram čestitati momčadi Osijeka i našem treneru Boremiru Perkoviću. Ovo je bio najbolji Osijek u drugom dijelu sezone i bila bi šteta da smo razočarani napustili Rujevicu. Slažem se s vama u potpunosti i ja želim spomenuti najprije svoje igrače. Želim čestitati na svemu ono što su pokazali, na načinu kako su odigrali utakmicu. Znali smo gdje dolazimo, protiv koje i kakve ekipe igramo, da je zahtjevna utakmica, jer kao što znate, Rijeka je u ovoj kalendarskoj godini prva na tablici, a mi smo kao zadnji ili predzadnji, to smo spominjali jučer ili prekučer. U situaciji kad je oko Rijeke sve bajkovito, bajka, a kod nas baš nisu okolnosti onakve kakve bi možda trebali biti, ali u takvoj situaciji mi smo odigrali, rekao bih, svoj nogomet, igrali smo na način onako kako treniramo, kako smo htjeli i to je, recimo, razlog da sam izuzetno sretan zbog načina kako smo odigrali utakmicu i definitivno ona je potvrdila meni, a vjerujem i igračima, da sve ono što radimo, sve ono što im pričam, da ima smisla. Ono što nas posebno veseli, osim rezultata, on je mogao čak i izostati, gol je pao u sudačkoj nadoknadi, ali ta spoznaja da smo napadali, da smo bili otvoreno garda, da smo od prve minute išli na pobjedu, to će svaki navijač Osijeka prihvatiti kao nešto ohrabrujuće. Pa sjedite se prvog dana kad sam došao. To ja hoću, to ja želim, ja sam uvjeren da ćemo tako igrati. I danas smo bili hrabri, bili smo odlučni, znali smo što hoćemo. Želja je bila pritiskati, želja je bila pobijediti. Kad gledamo sve situacije, možda sam malo i subjektivan sad odmah ovako nakon utakmice, ali da se nekako moglo dogoditi da se iskoriste sve šanse, Rijeka svoje, mi svoje, ja mislim da bi mi pobijedili tri razlike. Znači, imali smo inicijativu, imali smo situacije, dobre situacije smo iskreirali, ali dobro, evo, nećemo se žaliti na ovaj bod jer gubili smo, izjednačili smo pred sam kraj, tako da, evo, rekao bih čak ovaj bod kao da smo pobijedili. Može li sad ovaj remi uz ovakvu igru označiti jednu prekretnicu da igrači dobiju na samopouzdanju, da se vrati ta vjera u vlastite mogućnosti? Ako se ovdje danas moglo odigrati na ovakav način, dobrim dijelom utakmice i dominirati, pa ajmo to produžiti kroz sljedeće utakmice da bi Osijek ostao tu gdje je. Slažem se s vama, ovakve situacije, odnosno ovakve utakmice,
donose ili vraćaju se samopouzdanje. Ono što sam malo prije rekao, mi trebamo ići polako, korak po korak, od treninga do treninga, pa do one sljedeće utakmice, i uvjeren sam da ćemo težiti, da hoćemo uspjeti igrati ovako i u sljedećim utakmicama. Idemo najaviti, iako još i vruće glave, kako i sam kažeš, sljedeće kolo, jedno teško gostovanje kod Gorice. Uopće ne gledam prvenstvenu ljestvicu, zanemarimo to, tamo bez bodova ostaju i oni koji su u samom vrhu tablice. Gorica neugodan protivnik, međutim ovo mora biti jedno ohrabrenje. To je apsolutno istina, ne treba gledati prvenstvo koje na kojoj poziciji. Još sam u jednom navratu rekao da je HNL zahtjevan i on će biti sve zahtjevniji što se bude približavalo prvenstvo kraju, ali ću se vratiti i ponovit ću se ako treba. Mi trebamo gledati samo sebe, raditi, tjerati svoje i igrati onako kako smo igrali danas.